koliko imaš vremena, rekao. Moje vrijeme je vječnost. Što si me kanio pitat? Što te to najviše iznenađuje kod ljudi? Upita. Što im je djetinjstvo dosadno. Žure da tako brzo odrastu, a pritom bi željeli ponovo biti djeca. Što troše zdravlje kako bi stekli novac, a potom troše novac kako bi vratili zdravlje. Što tako tjeskovno razmišljaju o budućnosti, zaboravljajući na sadašnjost. Na taj način ne žive ni u sadašnjosti, ni u budućnosti. Što žive kao da nikada neće umrijeti, a onda umiru kao da nikada nisu ni živjeli. Ostado smo na trenutak u tišini. Tada upita, kao roditelj, koje bi životne pouke želio da tvoje dijete nauči? Osmijehujući se, odgovori mi. Da nauče kako nikoga ne mogu prisiliti da ih voli, mogu samo voljeti. Da nauče da nije najvrijednije ono što posjeduju, već ko su u svom životu. Da nauče kako nije bogat čovjek onaj koji najviše ima, već onaj kojem najmanje treba. Da nauče da je dovoljno samo nekoliko sekundi da se povrijedi voljeno biće, a godine da se izliječi. Da nauče opraštati kako bi sami opraštali. Da nauče da postoje ljudi koji ih nježno vole, ali to ne znaju izreći niti pokazati. Da nauče da se novcem može kupiti sve, osim zdravlja i sreće. Da nauče da postoje dvije osobe koje gledaju istu stvar, a vide različito. Da nauče da je pravi prijatelj onaj koji zna sve o njima, a ipak ih voli. Da nauče ne čekati da im drugi praštaju, već da praštaju i sami sebi. Ljudi će zaboraviti što si rekao. Ljudi će zaboraviti što si učinio. Ali nikada neće zaboraviti kakve si osjećaje u njima probudio.